Potreban pribor za ovaj pokus: stiroporne kuglice, 2 utega različite težine, 2 staklene podloge, dinamometar i posuda. Izračunali smo površine 2 staklenih podloga koje iznose 169 i 141,75 cm2. Za pokus smo priredile stiroporne kuglice koje će predstavljati snijeg. Potom smo pomoću dinamometra mjerile težinu utega koja iznosi G1 jednako 4 N i G2 jednako je 1,5 N. Cilj pokusa bio nam je provjeriti propadanje u snijeg ovisno o površini podloge na koju stavljamo uteg koji je različite težine. Utezi bez staklenih površina u potpunosti propadaju. U prvom mjerenju koristili smo staklo površine 0,014 m2 i provjerili smo dubine upada utega u snijeg. U drugom mjerenju koristili smo staklo površine 0,0169 m2 i mjerili smo upad utega koji su bili iste težine. Prvo smo izračunali tlakove utega na staklu manje površine kroz formulu P jednako F kroz S. Potom smo izračunali tlakove utega na staklu veće površine i međusobno smo ih usporedili. Kada se sila rasporedi na veću površinu, onda ona manje pritišće podlogu. Više propada ono tijelo koje je veće težine jer jače pritišće podlogu.